U Sandorfu je objavljena zbirka pjesama Roberta Perišića pod nazivom Siromašni čovjek kojeg boli glava. U njoj se nalazi pjesma Želio je samo. Želio je samo sa svime završiti. Kad je gotovo. Unatrag izvrćući vrat, gledao je dugove, škripali su kao vagoni, zalazeći u istok i blisku budućnost. Život je općenito ličio na prugu, krivudavu, tunelnu, kroz mlado naborano gorje. Tamo da putujem. Ali nekakav puž popeo se na njegovu cipelu, dok je pijan spavao na klupi, jer je s pivom dosta otezao. Premda je stalno želio da sa svime završiti, imajući masu posla, najviše sa sobom, a po gradu se krio od još većih luđaka, osamljenih životinja. Bili su razbacani kao jastuci, želio je samo sa svime završiti. Taj plan je zauzeo cijeli kalendar, čekao je ljeto kao boga, zlatnoga toreadora koji se pojavi ponekad između dvije sise. Otresao je pepeo u riblju konzervu, stavio injekciju u more na mjesečini pokraj apartmana, želeći izliječiti taj svijet što je metastazirao. Želio je stalno sa svime završiti. Bilo je teško gledati njegovu smrt, toliko neodgodivih zadataka koji se ipak odgađaju. Puž je stajao na cipeli, sunce na ošišanoj glavi, u zoru jahači prolaze, uglavnom u automobilima, a ona u kabrioletu koji hvata zadnje misli sunca.